Oblijetao je oko mene za vrijeme mnogih mjeseca, dana i časova. I stavio je najzad svoju ruku na moje grudi, nazivajući me svojim malim, milim srcem. Istrgao mi je obećanje, kao što se istrže cvijet iz zemlje, i zadržao ga u svome sjećanju, kao što se čuva cvijet u zimskoj bašti. A ja zaboravila sam na svoje obećanje i cvijet je brzo svenuo. Oči su mu se iskolačile. Pogledao me je poprijeko i uvrijedio teško. A drugi je došao i nije mi ništa tražio, ali me je cijelu obuhvatio pogledom. U času za njega bila sam naga od glave do pete i kad me je svukao, dopustila sam mu da od mene čini šta hoće. A nisam znala ni ko je on.